Zar nije lijepo vidjeti nas sve skupa kako zajedno sjedimo i družimo se? Izgledamo kao jedna obitelj. Nažalost, nisu svi ovakvi. Zaboravili smo da se svaki problem može riješiti razgovorom. Kao da je nestalo ljubavi i brige za druge. Svakodnevno se susrećemo sa različitim vrstama nasilja. Sve što želimo jeste da se osjećamo sigurno dok se krećemo ulicama našeg grada. Da ne živimo u strahu. Tu nije život kakav mi želimo. Mi želimo da nam život bude ispunjen sigurnošću i pravim prijateljstvom.